Rođendanska torta, sastojci, za kore, 14 belanceta, 350 gešećera, 450 mlevenih oraha, za premazivanje kore, 100 g čokoladne glazure, za prvi fil, 14 žumanceta, 200 g šećera, 100 g čokolade, 250 g margarina, 100 g mlevenih lešnika, za drugi fil, 500 ml slatke pavlake, priprema, za kore, mikserom umutiti belanca, dodati šećer i dobro umutiti mikserom. Potom mikser isključiti, dodati mlevene orahe i lagano promešati kašikom ili varjačom, kako bi se svi sastojci sjedinili. Od dobijene smese ispeći dve kore u zagrijanoj rerni na 180 stepeni oko 20 minuta. Ostaviti kore da se ohlade. Za prvi fil, mikserom umutiti šumanca sa šećerom te skuvati na pari. Dodati čokoladu, ukuvati i kad dobije potrebnu gustinu skloniti sa šporeta i ostaviti da se ohladi. Margarin penasto umutiti, dodati u ohlađen fil i umutiti mikserom. Potom mikser isključiti, umešati mlevene lešnike te lagano promešati kašikom ili varjačom kako bi se svi sastojci sjedinili. Za drugi fil, mikserom umutiti slatku pavlaku dok šlag ne dobije potrebnu čvrstinu. Finalni postupak, na tacnu za tortu staviti koru, premazati je čokoladnom glazurom, potom naneti polovinu fila sa lešnikom, preko naneti slatku pavlaku, te preklopiti drugom korom, pa premazati preostalim filom od lešnika. Tortu ukrasiti po želji, za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.